U subotu i nedjelju od 10 do 17 sati u maloj dvorani sportskog centra Franko Mileta u organizaciji pčelarske udruge Labin održani su četvrti po redu dani meda labinštine, Ripenda 2019. Dane meda službeno je otvorio labinski gradonačelnik, istaknuši kako je Vodnjan prepoznat po maslinovom ulju, Poreština i Gornja Buština po vrhunskim vinima, a Labin ima potencijal postati destinacija poznata po vrhunskome medu. Labinština je dio Istre, istočna obala Istre koja ima jako puno dobrih lokaliteta koji su puni kušara, čikadolje, koji su puni dirake, akacije i koji su jako dobro zaštićeni i kraj koji već godinama ima proizvođače vrhunskog meda. Mislimo da tu imamo strahovit potencijal, evo imamo jako vrijednu udrugu pčelara, imamo velike entuzijaste, imaju potpunu podršku grada i svih ostalih općina Labinštine. U suradnji sa Lagom Istočna Istra prije mjesec dva smo otvorili prvi gradski pčelinjak u cijeloj Istri i ova priča se razvija u jednom dobrom smjeru. S ciljem dodatne valorizacije i promocije meda kao visoko vrijedne namirnice u sklopu manifestacije, posjetitelji su mogli degustirati medne delicije po vrlo popularnim cijenama, uživati u gastro show, zdravom mednom doručku, radionicama, predavanjima. Kako ste zadovoljni? Super je, super. Vjerujemo našim medenjari. Koliko je zapravo med zdrav i važan, koliko ga vi često koristite? Da, ja ga svaki večer malo pojedem jer je zdrav. Ja. Hvala. Barem ćemo vjerovati da je tako. Na prvim danima meda imali smo mali program u dvorani osnovne škole. Tada smo na ocjenjivanju imali 12 uzoraka. Na ovogodišnjoj manifestaciji ocijenjeno je 50 uzoraka meda od 37 pčelara. Sveukupno je dodijeljeno 25 zlatnih odličja, 20 srebrnih i 5 brončanih. Zlatno odličje za najbolji cvjetni med dobio je labinski pčelar Branko Franković. Istaknuo je predsjednik pčelarske udruge Labin, ujedno i glavni organizator događaja. Nije nam cilj samo vršiti ocjenjivanje meda i to, nama je cilj ono prioritetno što smo vidjeli u samom otvaranju, a to je da imamo što veći broj male djece, da što veći broj male djece uključimo u taj proces privikavanja, socijalizacije, da prihvate pčelarstvo, pčele, pčelinje proizvoda kao ono nešto što je posebno, kao ono nešto što mora opstati i što mora biti. Mislim da u tome uspijevamo jer svake godine imamo sve veći i veći broj djece. Ove godine po prvi puta imamo dvije škole sa nižim razredima od 1. do 4. razreda i sveukupno kad gledamo 4 vrtića koje imaju tu svoje predstavnike, svoju djecu, plus ove dvije škole, to je negdje oko 120 djece.